Dobrodošli, dragi moji. Danas vam donosim recept za jedan klasik koji je jako popularan u Njemačkoj i Austriji, a vjerujem da će se i vama jako dopasti, a to su Elizini medenjaci. Pripremite šećer, ja koristim smeđi, ali može naravno i sa bijelim, jaja, tradicionalno se koristi amonijev i kalijev karbonat, ali može i sa praškom za pecivo i sodom bikarbonom. Mlijeko i kandirana korica limuna i naranđe, mljeveni bademi, lješnjaci i oblatne za medenjake, vanilja, cimet i začin za medenjake, oresi i bademi. Za dekoraciju sam koristila lješnjake, brusnicu, pistacije, bademe, nasjeckane pistacije, bademe i orehe. U prvom koraku sastojke kao kandiranu koricu limuna i naranđe, a i orahe i bademe sitno nasjeckajte. Ako žurite ili ako vam ovo sjeckanje sa nožem ide na živce, imate mogućnost da koristite čekić za meso i plastičnu kesicu. Zatim u jednoj metalnoj posudi sjedinite šećer i jaja i stavite ih na šerpu u kojoj voda lagano kuha. Ovaj korak je opcionalan, ali sam primijetila da je smjesa puno zračnija i kremastija i da jednostavno ima više volumena kad je na ovaj način pripremim. Vodu kuham na 3. ili 4. stepenu od 9, znači na laganoj vatri. Kad smjesu uzmete između dva prsta i ne osjetite kristale šećera, to je znak da je gotovo. Ostavite je da se malkice prohladi, a zatim je izmiksajte dok ne postane gusta i pjenasta. Pomiješajte kalijev i amonijev karbonat sa mlijekom i dodajte u smjesu od jaja. Ako za zamjenu koristite sodu bikarbonu i prašak za pecivo, dodajte ih u suhe sastojke. A suhi sastojci su mljeveni lješnjaci i bademi, cimet i vanilja i začin za medenjake, kao i nasjeckani orasi i bademi. Potom umješajte koricu od naranđe i limuna i sve ovo sjedinite sa smjesom od jaja, ali oprezno i laganim pokretima. Moja smjesa za Elizine medenjake je mekša od one u drugim receptima, ali mi je bilo bitno da ovi medenjaci što duže ostanu mekani i svježi. Sad pripremite čašu koja je promjerom malkice manja od oblatni. Osim toga jednu malu spatulu za torte ili nož i bilo bi dobro da koristite kašiku za porcioniranje sladoleda. I naravno ne zaboravite jedan pleh obložen pek papirom. Oduzmite jednu kašiku od smjese i stavite je na sredinu oblatne. Pomoću spatulice smjesu povucite prema rubovima oblatne. U ovom koraku će se pokazati da li vaša smjesa ima idealnu konzistenciju. U slučaju da je previše tečna možete dodati još malo mljevenih badema i lješnjaka. Ove oblatne možete pronaći u Austriji i Njemačkoj u svim većim supermarketima, a u slučaju da ih nema u vašoj blizini možete ih naručiti online na linku koji sam postavila u opis videa. Gotove medenjake redajte na pleh, ali tako da ima dovoljno razmaka jer će prilikom pečenja prilično nadoći. Sve one medenjake koje ne planirate premazivati čokoladom ili drugim glazurama možete već sad dekorisati prije pečenja. Pecite ih u zagrijanoj redi na 160 stepeni i gornji i donji grijači otprilike 15 do 18 minuta. Gotovi su kad poprime ovako lijepu boju. Nakon pečenja će biti prilično mekani, a možda će se čak lijepiti malo i za pek papir, zato ih ostavite da se potpuno ohlade. Pomiješajte čokoladu sa uljem i otopite na pari.
Zatim malo sačekajte da se čokolada ohladi, znači ne smije biti potpuno vrela kad je nanosite na medenjake. Sad najbolje pripremite čačkalicu koju zabodete u oblatnu i tako fiksirate medenjake. Na ovaj način ih bez problema možete premazati čokoladom. Za medenjake postoje i druge glazure kao što je mliječna ili od šećera, a njih možete pronaći i u sklopu ovog recepta na mom blogu. Tu ćete pronaći i recept za klasične medenjake koji se pune pekmezom i koji su jako ukusni. Gotovo dekorisane medenjake ostavite da se potpuno ohlade, pa ih kao i druge kolačiće i keksiće držite u metalnim boksovima koje obložite kuhinskim papirom. Na hladnom mjestu mogu izdržati i nekoliko sedmica bez da se pokvare, ali to kod nas nikad nije slučaj zato što se uvijek pojedu već u prva 3 dana, tako da sam primorana svaki put da pravim duplu mjeru, a ni ona ne izdrži duže od 7 do 10 dana. Ovo su idealni kolačići za sve one koji ne podnose gluten ili za one koji jednostavno žele da isprobaju Elizine medenjake. Hvala vam na gledanju, pa se vidimo u sljedećem videu.